Ide. Julija moja, danas je žena Jure Zete, ti ćeš njegov svijeti. Sretna bila s njim za sva vremena, u mom srcu ti ćeš uvijek. Rasla si mi kod trska iz vode, iz pupoljka, lijep je cvjetak cvao. Znadem da na dobro ti od mene ode, rastanak je kamenjivač dao. Sve dok živiš, bit ćeš moje dijete, moja maza, moj dragun bez sjene. Sretno čeri, sretno dragi zete, vaša ljubav nikad ne mjeri.